su naši bivši učenici koji su sada studenti na muzičkim akademijama i to je početak ciklusa. Sljedeći koncert je koncert naših profesora u čast Dana grada Zadra. Zatim 13.12. imamo koncert ansambala škole i završavamo u 12. mjesecu božićnom čestitkom plesnog odjela. Pjevat ću O mio babino caro, to je Lauretta, Puccinijeva opera, i pjevat ću Muzetto, također od Puccinija iz opere La Bohème. Ima svoju težinu, ali uz dobru atmosferu i dobro raspoloženje težina nije uopće bitna. Lijepo je. Druga sam godina, u Zagrebu studiram klavir na Muzičkoj akademiji i tu ću se predstaviti sa programom, znači svirat ću Listovu etidu, Valdes Rauschen i Chopinov scherzo C-moll. Po čemu se pamtiš srednjoškolske dane u glazbenoj školi? Pa po druženju i vježbanju i natjecanjima, dosta pozitivna atmosfera u svakom slučaju. Jedno divno iskustvo i rad sa divnim ljudima, s divnim profesorima. Kako je na fakultetu? Uzbudljivo, nova atmosfera, pošto studiram u Grazu, to je sasvim drugačiji mentalitet, drugačiji način rada. Sve je mirno, opušteno, vrlo su pristupačni profesori i uvijek su spremni pomoć u bilo koje doba i vrijeme. Ako se vježba nije teško redovito, a svi koji upadnu to vole i nije teško vježbati, znači na kraju ispadne da nije teško, jel? Jako sam ponosna i evo slušam ih tu kako probavaju. Jučer smo imali probe i uživam kako oni napreduju i kako su svake godine sve bolji.